će Rijeke pravde progutati koaliciju s Hasanbegovićem i Penavom? Gdje smo u koaliciji sa Hasanbegovićem i Penavom? Je li ima nešto što... što ne znam? Pa to vaš premijerski kandidat govori. Dakle, može i domovinski pokret, može i MOST. Dakle, ono što je jasno, idemo na izbore po pobjedu. I ovi ljudi tu, koji su oko mene, ovi ljudi tu koji su pred vama, i onaj o kojem ne smijemo govoriti jer nam je to Ustavni sud zabranio. Ali recimo dozvolio je HDZ-u da govori o tome kako je Milanović kandidat za premijera, dozvolio je Tomaševiću da kaže da će ga nakon izbora podržati da bude premijer. Mi to ne smijemo reći. Ovi ljudi koji su tu pred vama jamče da će nakon 18.4. Hrvatska biti bolja. Mi idemo po pobjedu. A što ćemo i kako razgovarati nakon toga? To u ovom trenutku ne znamo. Ali znamo jedno. Da od naših temeljnih i osnovnih principa odustati nećemo. A to je borba protiv korupcije. Beskompromisna. Beskompromisna. To je borba za bolji život naših građana, za njihov standard i borba za jednakost svih hrvatskih građana i svih onih koji u Hrvatskoj žive. E to su temelji na kojima ćemo razgovarati sa onima s kojima ćemo nakon izbora razgovarati morati. Ovo su temelji. Oni koji se u to nisu u stanju uklopiti, oni ne mogu biti predmet razgovora. Međutim, a ja sam uvjeren i moji kolege isto, da takvi razgovori možda neće biti niti potrebni. Ako budu? Kibi davi, rekao je jedan političar prije 28 kampanja godina. Kampanja se sastoji na hipotetskim pitanjima koja vi morate postaviti, a ja vam na njih odgovaram na sljedeći način. Mi na ove izbore idemo pobijediti, a ne špekulirati i kalkulirati. Ima li neki stranaka kojima sigurno nećete i da možete obećati birače? Vrlo jasno sam vam rekao koji su uvjeti za razgovore. One koji te uvjete ne mogu ispuniti, sa njima se razgovarati ne može, od HDZ-a pa nadalje. Ja se sjećam da je dosta oslabljena od onog prvog prosjeda gdje se neko dignuo van, a Milanović, pa se novi prosjedi koji su bili u pet gradova, čisti neki, da se to razvodilo. Vama se čini, meni se ne čini i ostaću na tome. Mi smo pokazali da Hrvatska promjenu želi, a ljudi ovdje, i oni o kojima govoriti zbog odluke Ustavnog suda ne smijemo, su jamac da će se ta promjena dogoditi. Ali reći ću vam jednu bitnu stvar. Građani Republike Hrvatske sve znaju. Vi sve znate, građani sve znaju, mi sve znamo, a naši politički protivnici, prije svega iz HDZ-a, oni strepe. I strepe s pravom. Strepe jer će izgubiti poluge moći, ali još više strepe zbog toga što nakon izbora više neće moći kriti svoj lopovluk kao što to sada čine. Prva stvar, smjena Turudića. Druga stvar, ukidanje lex AP-a. Treća stvar, promjena zakona o mirovinskom osiguranju kako bi mirovine što prije mogle početi rasti na način kao što to naši umirovljenici zaslužuju. I to je moguće napraviti u prvih tjedan dana, to jamčimo i za toga stojimo i to će ovi ljudi i još neki napraviti. Uđuju li izjave koje dolaze iz IDS-a, Mortusa, PGS-a, Radničke fronte, vaše birače, kad se gleda grupa, zapravo prvo je izašla jedna stranka, pa druga, pa se međusobno pomirite preko televizija, pa to nije uspjelo, to stvari ja zvarno zapravo da nekako kada niste postavljeni. Kao da niste uđuli s tim strankama na vrijeme, pa su oni prihvatili, pa su u zemlji zašli, to nekako da smo je li to komentar ili ne, pitanje? Ne, mislim, ako je pitanje, postavite ga kao pitanje. Pa evo, dajte predsjete taj kako biti njegov izazak i da li to sigurno da li se slavi? Pa neko ko nije ušao nije mogao ni izaći, a sa kolegama iz IDS-a potpuno je jasno i rečeno, a i Ratko ne bi tu surađivao s njima da nije tako, da zajedno idemo rušiti korumpiranu i pokvarenu HDZ-ovu vlast i graditi bolju Hrvatsku. Ja ne vidim kako to zbunjuje birače. Mogu još jedno? Možete i dva. Kako ste sigurni da vas vaš premijerski kandidat neće prevariti? Koliko puta ja sam da... Nije u HDZ-u, to je dovoljno. Ne, da će se dogoditi prevara birača, jer ljudi koji glasaju za vas znaju i ideološki što s vama dobivaju. Nisu glasali ni za domovinski pokret, ni za MOST. Vidite, sad me dovodite u jednu situaciju gdje bih rado komentirao neke stvari o kojima je primjerice Zoran Milanović govorio u utorak navečer, a vjerujem da će o tome govoriti i večeras. I rado bih govorio kako se slažem sa određenim izjavama koje je dao, ali ja to ne smijem. I ne pada mi na kraj pameti riskirati da
da oni koji nam traže dlaku u jajetu, tu dlaku doista i nađu i zbog toga ponište volju hrvatskih građana. Mi ćemo u ovim izborima biti oštri, ali i oprezni. Oprezni da ne pređemo onu granicu koja nam je nepravedno postavljena. Jer kao što sam već rekao, HDZ može govoriti o Zoranu Milanoviću kao kandidatu za premijera. Na njih se upozorenje ne odnosi. Tomašević može reći kako će Zorana Milanovića podržati nakon izbora da bude predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Tko to u Hrvatskoj ne smije govoriti? Ovi ljudi ovdje. Ovim ljudima ovdje, desecima tisuća naših članova su uskraćena ustavna prava da nešto što bi trebalo biti sloboda govora kaže. I mi ćemo to do izbora poštovati. Jer mi institucije Hrvatske graditi želimo, a ne želimo ih urušavati, čak niti kad donose ovako bizarne odluke, koje primjerice četvero njihovih kolega rastavilo na proste faktore u svojim izdvojenim mišljenjima. Kad se pogledaju vaše izborne liste, praktički pola stare vlade Zorana Milanovića je na njima. Neki kažu da te liste izgledaju kao da ih je i slagao Zoran Milanović. Je li on slagao? Ne, nije. Slagali smo ih mi, usvojila su ih naša stranačka tijela, a ja sam brojao među onim, recimo što se SDP-a tiče, kod drugih stranaka je to možda izraženije, ali od onih mandata koje ćemo osvojiti, preko 25 naših ljudi iz SDP-a će prvi put biti u Saboru. Nikad do sad nisu obnašali tako visoku dužnost. Ima ljudi mlađe, starije dobi, ima ljudi sa iskustvom u obnašanju vlasti, ima onih koji se tek trebaju dokazati. A po meni je to ispravan put. I to je jedini mogući put. Da neko dobije šansu, a da drugi koji se već dokazao nastavi raditi dobar posao. I to je ispravan put i ispravan put za Hrvatsku i vjerujem, barem s naše strane, da onakve cirkuse kakve ste mogli gledati zadnjih 4 godine u Saboru, nećete vidjeti. A ja za razliku od nekih neću izaći pred vas pa reći da ja ne znam ko je AP, jer to i vi i ja znamo. Ja neću hvaliti Ninu Obuljen, iz čijeg je resora nastao ogroman kriminal na žrtvi ljudi i na potresu. I ja sigurno o ridikulu kao što je Zekanović ne mogu naći lijepih riječi. E to je HDZ, to je AP. Mi smo bitno drugačiji. Imamo ljude, imamo program i znamo što treba napraviti.